Ova otkriće indeksa od jučer je jedno opet dramatično gubljenje povjerenja u najvažnije institucije ove države. Mi smo svjedočili neistinitim izjavama, da kažem preciznije lažima, državne odvjetnice kako u Saboru, tako i javnosti, što je naravno neizmjerno poljuljalo povjerenje u DORH, a sada, nažalost, svjedočimo isto takvim situacijama u HNB-u. Dakle, tvrdnje gospodina Vujčića i Sandre Švaljak da se to činilo prije 2013. A oboje su tada bili na položajima u Hrvatskoj narodnoj banci, su zaista jedan, rekla bih, nemušt i potpuno neprimjeren pokušaj zamagljivanja ove izrazito jasne situacije. Naime, kao što je kolegica Kekin rekla, zakon o tržištu kapitala i kazneni zakon vrlo jasno već u to vrijeme, znači i 2008. i prije 2011. i 2012. i 2013. koje se spominju, vrlo jasno određuju zabranu trgovanja povlaštenim informacijama, zabranjuju bilo kakve radnje u kojima povlaštene informacije imaju za rezultat vlastiti privatni probitak. Članak 456, dakle 456 zakona o tržištu kapitala, tu je potpuno jasan, kao i kazneni zakon. I dakle, ni Sandra Švaljek, ni guverner Vujčić, kao ni svi zaposlenici, a po indeksu je njih 40-ak, što je enormni broj, koji su trgovali sa obaveznicama navodno do 2018. Mi ne znamo da li je bilo i takvih pokušaja i radnje i nakon 2018. apsolutno su morali znati za sve te zakonske odredbe i nisu se mogli oglušiti ili praviti da se takve zakonske odredbe na njih ne odnose. Smatramo da je tu poglavito velika odgovornost samog guvernera, koji je morao svojim radnjama prevenirati i spriječiti bilo kakvu mogućnost takvog trgovanja. Izvlačiti se na odredbe HNB-a koje predviđaju da se smije trgovati dionicama, a ne smije obveznicama, je krajnje upitna i u moralnom smislu potpuno neprihvatljiva. Činjenica je da se od 1.3. će se zabraniti dužnosnicima u Hrvatskoj narodnoj banci trgovanje obveznicama. Znači, i oni sami vide taj problem i potpuno je nejasno i neprihvatljivo da su se takve radnje tako dugi niz godina događale bez ikakve reakcije guvernera. I sadašnji zakon na tržištu kapitala u svom članku 515 se vrlo jasno poziva na evropsku direktivu iz 2014. godine, koja isto tako izuzetno jasno govori o zabrani trgovanja bilo kakvim povjerljivim informacijama i nezakonito objavljivanje povjerljivih informacija i manipuliranje tržištem, jer o tome se to upravo ovdje i radi. Dakle, postoje i pravila Evropske centralne banke i upute i protokoli koji vrlo jasno određuju zabranu takvih radnji, a odnose se na sve središnje banke u državama članica. U tom smislu je statut Evropske središnje banke izrazito jasan. A sve nacionalne banke, da objasnimo, su dio sustava iz evropskog sustava središnje banke i djeluju sa smjernicama i napucima Evropske središnje banke. Znači, i HNB je obveznik djelovanja po napucima Evropske središnje banke, koja u svojim protokolima o profesionalnoj etici i načinu postupanja zaposlenika izrazito zabranjuje bilo kakvo trgovanje na temelju povlaštenih informacija ili bilo kojim drugim instrumentima, ne samo dionicama, nego i svim drugim oblicima. I zbog toga, budući da je HNB supervizor banaka, i ne samo supervizor banaka, nego ima alate kojima utječe na
na rad banaka, poslovanje banaka i na cijeli bankarski sustav. Izrazito je neprihvatljivo, da tako kažem, ta nemušta objašnjenja da oni nisu ni u kakvom prekršaju, jer je evidentno, ako netko upravlja bankarskim sustavom, ima sve povlaštene informacije i na temelju tih povlaštenih informacija oni su stvarali privatnu korist.